Udruženje bunjevačkih Hrvata koje od ove godine organizuje proslavu Dužijence smatraju da Dužijenca kao manifestacija nije tradicionalna svečanost paganskog običaja. Ona predstavlja zahvalu Bogu na novom žitu, ali i pohvalu čoveku. Dužijenca će i ove godine biti proslavljena po 104. put u nedjelju 10. avgusta. Monsignor dr. Andrija Anišić kaže da je Dužijenca bila i da će ostati izvorni vekovni običaj koji se godinama negovao i čuvao. Ovih dana smo u pisanim i elektronskim medijima mogli čuti i pročitati kako je Dužijanca prastari poganski običaj ili da vuče korijene iz poganskog običaja. Glede toga želio bih reći da onaj tko to govori ili tko tako piše ne poznaje nažalost povijest Dužijance. Dužijanca koju mi organiziramo i slavimo kao običaj bunjevačkih Hrvata bio je i jest izvorni običaj koji se vjekovima njegovao i čuvao u našim salašarskim obiteljima. Niknuo je u vjerničkom srcu naših predaka koji su svoj rad na ovim prostorima uvijek započinjali riječima Bože pomozi, a završavali riječima Bogu hvala. Program proslave koji će se odvijeti 4 dana počeće u četvrtak u 19:00 književnom večeri Albe Vidaković povodom 100 godina njegovog rođenja i 50 godina od smrti, koja će biti održana u prostorijama Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo. Prvo događanje u organizaciji Dužijance je svakako četvrtak u programu Dužijance, ali u organizaciji Katoličkog društva za povijest, kulturu i duhovnost Ivan Antunović je knjižerna večer na temu Albe Vidakovića koja će se održati u 19 sati u svečanoj dvorani Bunjevačkog kola Hrvatskog kulturnog centra. U petak od 19:00 u vestibilu gradske kuće bit će postavljena izložba radova od slame nastalih na 29. sazivu kolonije slamarki u Tavankutu, a od 20:00 održat će se tamburaško veče u centru grada gdje će biti predstavljeni ovogodišnji bandaš i bandašica. U subotu predveče položit će se venci na spomenik Krisaru i spomen bista Blašku Rajiću. Centralna proslava Dužijance počinje u nedjelju u 8:45 ispraćajem bandaša i bandašice iz crkve Svetoga Roka do katedrale gdje će biti održana sveta misa. Svečana povorka kroz grad i predaja kruha gradonačelniku očekujemo otprilike oko 11:30 da će krenuti povorka, a onda nakon toga slijedi i predaja kruha. U 18 sati je posjet grobu Blaška Rajića, to je sjećanje na našeg utemeljivača Dužijance i bandaš i bandašica svake godine odlaze na grob da se sjetimo i njega. Zatim u 20 sati je bandašicino kolo na gradskom trgu gdje će oko 21 sat naš gost biskup monsignor Mate Uzinić zajedno sa katedralnim župnikom i predsjednikom udruge Bandašovim bandašicom pozdraviti sve sudionike bandašicinog kola i otvoriti svečano kolo. Ovogodišnji bandaš i bandašica su Petar Skenderović iz Subotice i Kristina Ivković iz Male Bosne. Kako prethodnih godina, pa tako i ove, grad Subotica ovo udruženje i samu organizaciju ove svečanosti pomogao je sa 2,5 miliona dinara.